Ahmada Alija zatekli smo na autobuskoj stanici u Tuzli. U Bosnu i Hercegovinu ušao je iz Srbije preko rijeke Drine. Mi smo prešli preko rijeke. Platili smo čovjeku da nas preveze. U malom čamcu nas je bilo 9. Bilo je strašno, jer je Drina brza i hladna rijeka. Čamac se počeo prevrtati, ali hvala Bogu svi smo preživjeli i došli smo u Bosnu.